Zdravo ekipa i dobrodošli u naš novi video. Danas imamo piknik u Zaginoj sobi, tako da ćemo crtati i pojati našu Bojanku. Ali prije toga želimo da vas obavijestimo da imamo najnovije iznenađenje za sve vas. A nalazi se ovdje. 3, 4, sad. To je naš novi set za crtanje i bojenje. Iskreno, morali smo spavati Nikolu da nam ne pošara sve crteže. A sad da vam pokažemo šta se sve ovog setiću krije. Na naslovnici ovog veselog seta nalazimo se Filipija, kao i mnogo smajlića, zvijezdica i srculenca. Ekipa, već možete vidjeti da ovdje vire flomasterčići. A ovdje na vrhu imamo jednu pucketalicu, tako da ćemo ga sad otvoriti. Da li ste spremni? Pogledajte sve ove raskošne boje. Iako bih voljela preskočiti na flomasterčiće i sve ove boje za bojenje, krenut ćemo od lijeve strane. Zato što nam se tu nalaze olovka, gumica i blok za crtanje. Sve što vam je potrebno za vaše slatke crteže i skice. Jedva čekam da nešto ovdje nacrtam. A najslađe mi je ovo šiljalo koje na sebi ima srculence. A ako tokom piknika padne kiša, ja neću pokisnuti jer sam od svog seta za crtanje napravio krov nad glavom. Tako i vi možete od njega napraviti kućicu. Ekipa, što mislite da sad zajedno nešto skiciramo? A zato će nam trebati olovčica. Ova je crna sa smajlićem, a na njoj piše Zaga i Filip, odnosno kad je okrenete ovako, Filip i Zaga. Tu je jedna preslatka gumičica, morat ću izvaditi iz celofana. A sad da vam pokažem i šiljalo. Ono na sebi ima srculence, a u predivnoj je svijetlo plavoj boji. I moj setić za crtanje je spreman, samo još da pronađem i odgovarajuće boje. Ovdje imamo drvene bojice, zatim preslatke vesele flomasterčiće koje možemo izvaditi, zatim ovdje imamo pastelne ili masne boje, njih baš dugo nisam koristila. I moje omiljene vodene boje, pogledajte kako su predivne, a tu imamo jednu zelenu četkicu za njih. Dok vam Zaga skicira svoj novi crtež, ja ću pojati Bojanku, da vidimo sa čim. Otvori je. Šta li ću odabrati? Zago, prestani me ujedati našim setom za crtanje. I biram ovo. Masne bojice. Odlično. Ali prvo da odaberem crtež koji ću obojati. Evo neka, to bude piknik. Pošto se ovdje nalazi drvo sa velikom krošnjom, krenut ćemo od zelene boje. A ovdje imam čak dvije nijanse. Ono što volim kod pastelnih boja jest što sa njima možemo obojati najveću površinu za najkraće vrijeme. A sad ću uzeti i drugu nijansu zelene boje i obojati ostatak drveta. A možemo bojati sa dvije ruke istovremeno. Pa Filipe, ne moraš obojati cijelu Bojanku za minut. A ja želim nešto nacrtati i naravno isprobati sve ove preslatke flomastere. A sad ću vam nešto pokazati. Sa ove strane imate listiće koji su potpuno bijeli, a sa ove druge na svakom listiću imate naš logo kao i zvijezdicu, smajlić i srce. Ja ću crtati ovdje. A prvo ću skicirati ono što želim obojati. Budući da je sad proljeće, bit će to jedan preslatki tulipan. Zapravo nacrtat ću ih nekoliko. Biće ovo baš zanimljivo bojati. Možda ćete se iznenaditi, ali ovaj put svoj crtež ne želim prvo okružiti crnim markerom kako to uvijek radim. Jednostavno ću početi sa bojenjem. A ostatak ovog tulipana obojat ću svijetlo žutom. Zar nije baš veseo? Ovaj dio ću ispuniti zelenom, a isto tako zelenom ću obojati i listove. Ne znam da li ste znali, ali omiljeni tulipani su mi ljubičasti, tako da ću ovaj ovdje pažljivo obojati ljubičastom bojom. I to na malo drugačiji način. Potpuno ću ga ispuniti tačkicama. A ono što je najzanimljivije jeste što ovakva vrsta još uvijek ne postoji u prirodi. Prije nego što prijeđemo na ovaj posljednji, želim ovim tulipančićima nacrtati prašnike. Ovaj naranđasti imat će ljubičaste. A ljubičasti će imati žute. I ostao nam je još jedan posljednji crveni tulipan. Zapravo tek će biti crveni. Njega ću obojati tako što ću samo vući jednu liniju za drugom. I to jako precizno. Jučer sam prvi put u životu vidjela tulipane koji su reckasti. Tako da će ovaj moj biti te vrste. Izgleda kao da ga je neko makazicama ištrickao po laticama. I baš je čupkav i flafast. Nadam se da vam se sviđa. A njegovi moćni prašnici bit će u plavoj boji i malo pedantniji od ostalih.
A sad primijetim da su mi ovdje ostali tragovi gumice koje ću na brzinu obrisati. Ekipa, moram priznati da ova gumica odlično briše. Jedva čekam da je uvrstim u svoju kolekciju gumica za brisanje. Evo kako moj proljećni buket cvijeća izgleda sad kad je gotov. A kolekciju gumica i šiljala koje sakupljam pokazat ću vam u nekom od narednih videa. Ako još ima kolekciju gumica? Pa imam ih ja. I otkud ovdje Nikolina cucla? Filipe, gdje si vidio rozo drvo? Ma šta može svašta, i ovo drvo neće biti samo roze boje, nego će se sastojati iz čak tri. Srednji dio drveta će se iz roze pretapati u narandžastu boju. Filipe, pazi, nemoj obojati vjeverca. Ne brini, a nakon narandžaste na redu je ljubičasta boja, tako da će ovo biti pravo malo magično drvo, na kojem živi jedan živahni vjeverac, odnosno zaga. Filipe, kad ćeš me prestati doživljavati kao vjevericu? Kad osjećaš svoj dugi repac koji me podsjeća na nju? Neću nikad osjeći svoj repić. A ekipa, sad sam ja na redu, želim isprobati vodene boje. Za ovu tehniku bojenja treba će mi i voda, tako da sam je pripremila, a sad ćemo nešto skicirati. Želim da to bude planeta Zemlja. Samo nije lako napraviti savršen krug, uvijek pogriješim. I ekipa, imam jednu ideju. Stavit ću ovdje šalicu i jednostavno ću je okružiti. Taran, taran! A sad ćemo skicirati još neke detalje. Želim da u rukama drži srce. A sad ćemo lagano skicirati i kontinente, kao i rijeke i okeane. Živimo na najljepšoj planeti univerzumu. Treba da budemo srećni i ponosni. A sad da isprobamo ovu četkicu i moju omiljenu svijetlo-zelenu boju. Zelenom bojom ispunit ću kopneni dio. A sad prelazimo na malo tamniju zelenu. Ona se nalazi ovdje. Sa njom ću lagano okružiti svijetlo zelenu, a zatim ću izblendati, odnosno smiksati. Dodavanjem vode na četkicu možete dobiti odlične efekte. A sad prelazimo na predivnu plavu boju, Filipovu omiljenu. Sa njom ćemo obojati sve okeane. Tad sam tek shvatila da je Filipova omiljena boja plava, a moja zelena. A naša planeta se sastoji uglavnom od te dvije boje. O, zašto mi ne kažete za malo da obojim i srce? Ovdje mi je kapnulo boje, ali nema veze. Naći ćemo rješenje i za to. I za kraj srce ćemo obojati svijetlo rozom. Wow, koliko je predivna! Mada sam možda malo pretjerala sa vodom. A pošto sam ovdje već pogriješila, dodatno ću isprskati svoj crtež i praviti se da sam to uradila namjerno. A pošto mi je roza najljepša boja iz ove palete, dodat ću malo i nje. Pa zar nije prekrasna? Dodat ćemo i malo žute, a i malo narandžaste. A sad ćemo čekati da se sve ovo osuši, jer svoju planeticu sad želim dodatno okružiti crnim flomasterčićem. Sad možete vidjeti ove prekrasne trepavice. Okolo je ne želim okružiti crnim markerom, bilo bi mi nekako previše, tako da ću uzeti teget plavu boju i lagano je okružiti i to svojom četkicom za nokte. Ovim putem želim da svi još jednom obećamo svojoj planeti da ćemo se svi brinuti za nju. A sad ću se malo poigrati i ispečatirati svoj crtež. Ovdje ću dodati Nikolu, zatim Filipa i mene. Sad izgledamo kao neke minijaturne planetice koje okružuju našu Zemlju i brinu se za nju. A ekipa, vi ćete biti ova planeta, planeta Smiley, tako da ću dodati vas svuda okolo. Sad se svi zajedno brinemo za našu planeticu, majku Zemlju. A vjerovatno je svi tako zovu zato što nam svi plodovi dolaze iz nje i tako nas hrani. Sako, odlična ideja da to daš pečate, želim ih i ja. Filip je konačno prihvatio moje jednoroge. Nisam uopšte prihvatio njih, nego pečate. Ali prije toga prvo da obojim zagin repac zelenim markerom. Nemoj mi bojati kosu zelenom bojom. Oboje smeđom. Nema problema, smeđom ću obojati ovaj drugi dio. O, izgleda užasno. Ako izuzmemo tvoj repac, imaš frizuru kao ja. A dodat ću ti bradu i brkove. Ma daj mi te masne boje, bolje da ti pokažem šta se sa njima može napraviti nešto što se glupiraš. Ovaj put neću crtati sa ove strane, nego sa ove druge. Treba mi jedan čist bijeli papir. I ponovo ću okružiti našu šalicu, ali ovaj put narandžastom bojom, kojom ću ispuniti unutrašnjost ovog kruga. Možete već sad početi pogađati o čemu se radi. Ako ste mislili da je to sunce, nije. Sunce je ovo unutra. Ovo ovdje je ostrvo, a ovo ovdje je obala.
na kojoj se nalazi jedna predivna palma. A jedna palmica se nalazi i sa ove strane, kao da pozdravljaju jedna drugu. A sad ću ih lagano podebljati markerčićem i docrtati palmi listove. Tu će se kriti jedan kokosov orah, a po ostrvu ćemo docrtati još malo trave. Možda tu bude neko htio leći na peškirčić i odmoriti i malo se osunčati. Uvijek kad crtam zalaske sunca, volim nacrtati i ptičice, to jest njihove siluete. A sad ćemo dodati malo morskih valova i napraviti pravu morsku idilu. I naša sličica je gotova. Zaga uvijek prva završi, a ja još uvijek nisam obojao ni prvi crtež. Ali znam kako ću je zaposliti. Zago, mogla si dodati narandžasti pečat. Odlično, napravit ću opir oko svog crteža. A naš set za crtanje koji možete nositi svugdje sa sobom potražite na prodajnim mjestima širom Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore ili na online shopu www.zagajfilip.com. Link ćemo vam ostaviti u opisu ovog videa. Ekipa, Filipova ideja je bila genijalna. Pogledajte kako sad fantastično izgleda, kao neki cvjetić. A sad da se prisjetimo svih crteža od danas. Crtež sa tulipanima nalazi se na prvoj strani bločića, a ovdje je i naša planeta Zemlja. Ovaj mi se možda najviše sviđa. A pošto Filip nikad neće završiti ovaj crtež, moram mu pomoći. Za detalje najbolje koristiti drvene bojice. Filipovu majicu obojat ću plavom. A isto tako i kosu, jer je to njegova omiljena boja. Ma kakva plava, ko se vraća mi tu bojicu? Eto ekipa, vidjeli ste naš novi set za crtanje. Ono što mi se kod njega najviše sviđa, što se može nositi kao torbica. A ja se nadam da ćete uz pomoć njega kreirati mnogo lijepih crteža. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal. A mi se vidimo nekom od sljedećih videa. Zdravo ekipa!